prije 10 godina, sad i nešto više, doktor to sigurno zna, patološki ti. Prije 10 godina 24 knjige za 10 godina bez ikakvih mogućih sponzora, izvora ili ne znam kako, dakle Ministarstvo kulture je prepoznalo naš rad i sve naše knjige, gotovo sve, su izašle kao, dobile su potporu i otkup kao, označene su kao društveno vrijedna knjiga, tako i ova, evo, s tim se mogu pohvaliti. Daj kaži, zar o tebi da su laži.